Poštovani slušatelji, nastavljamo našu današnju emisiju. Gost Glasa Hrvatske, naš gost sugovornik je doktor povijesti Ivica Lučić sa Instituta za povijest u Zagrebu. Inače predavač na Sveučilištu u Mostaru, također suradnik Hrvatskih studija u Zagrebu. Gospodine Lučić, pričali smo o toj povijesti Hrvata u Bosni i Hercegovini i općenito o svim tim okolnostima koje su vladale tada na prostoru i bivše Kraljevine Jugoslavije, odnosno kasnije socijalističke Jugoslavije, odnosno cijele te Bosne i Hercegovine, koje kako su se mijenjale vlasti, kako su se mijenjale prilike, mijenjala se na neki način i sama situacija u Bosni i Hercegovine. Došle su 90. Došle su demokratske promjene, došao je raspad socijalističke Jugoslavije. Prvi izbori, vi ste rekli u ovom zadnjem dijelu da su Hrvati tada jasno, odnosno svi narodi da su pokazali svoj identitet, odnosno što oni misle na tim izborima. Što su donijele te 90. Pa prije svega one su bile dočekane sa oduševljenjem. Znači očekivalo se da će to biti jedna potpuno nova stranica u povijesti, da dolazi demokracija. Ljudi su se opredijelili, znači protiv komunizma apsolutno u gotovo 90% i glasali su za svoje nacionalne stranke. Ono što je po mom mišljenju bilo jako dobro i jedino moguće rješenje za Bosnu i Hercegovinu bila je ta nekakva koalicija nacionalnih stranaka. Znate da su HDZ, SDA i SDS, odnosno te tri nacionalne stranke u Bosni i Hercegovini stvorile koaliciju koja je pokušavala vladati, ispostaviti vlast i normalizirati ili ako ćete poboljšati tu situaciju u Bosni i Hercegovini. Međutim, ono što je problem to je da je Bosna i Hercegovina bila dio jugoslavenskog konstrukta. Ona je bila socijalistička republika unutar Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Na neki način ju je tek Tito postavio na te osnove na kojima ona tada funkcionirala. Da, Tito, odnosno KPJ. Oni su je kao takvu zamislili, takva je bila i ona je bila, zavno bih je bio izraz prije svega srpske političke volje, odnosno volje srpske političke elite, odnosno onog srpskog dijela KPJ. Ona je bila na neki način poništenje ranijih konstrukcija, to je bila Banovina Hrvatska, kojom je ta srpska elita bila apsolutno nezadovoljna. I ona je bila na neki način onemogućavala, ako hoćete, do kraja rješavanje onog nacionalnog pitanja na tom principu etničkom, narodnosnom ili kako god hoćete, nego je stvorena jedna konstrukcija da su Srbi praktično dominirali u svim tim socijalističkim republikama, izuzev u Sloveniji, možda i Makedoniji. I sad kad gledate taj raspad koji se događa, Slovenija i Makedonija su ostale pošteđene, jer tamo Srbi nisu bili konstitutivan narod, oni nisu imali tamo svoje izravne, odnosno vitalne ili ako hoćete etničke interese. Tamo nije bilo značajnog dijela srpskog naroda koji bi živio u tim republikama, tako da one jesu prošle mirno bez rata. Svugdje tamo gdje su Srbi bili konstitutivan narod, znači gdje su oni tom konstitutivnošću rezervirali jednu posebnu ulogu, tamo smo imali sve ovo za što znamo. Imali smo rat, imali smo stvaranje najprije tih autonomnih oblasti, pokrajina i ostalo. S tim da ja smatram da su te njihove početne političke pozicije bile legitimne. Oni su imali pravo to tražiti, to je bila, kad gledate ustavno pravno, to je bilo legitimno i legalno, međutim problem je što su oni upotrijebili potpuno nelegitimne i nelegalne metode da bi to ostvarili. Sjećam se tih 90-ih, rat je već buktio na ovim prostorima, prvo je krenulo u Sloveniji i nakon toga u Hrvatskoj. Bile su, opće te uzbune, opasnosti, bilo je pitanje hoće li vojska Jugoslavenske narodne armije napustiti te vojarne, odnosno općenito, u cijeloj Jugoslaviji je bila tema broj 1, rat, televizija je bila mahom, cijeli program je bio obuzet time. Ja se sjećam, mi smo gledali na televiziji antiratne prosvjede u Sarajevu, još nije rat počeo u BiH, taman je, čini mi se, pala prva žrtva od onog, snajperskog hica. Kasnije se pričalo o tome je li to bilo namješteno, je li to, ko je to napravio, su to napravili Srbi ili su to sami napravili Muslimani, odnosno jesu li to tajne službe djelovali iz toga. Uglavnom, vrlo brzo u Bosni i Hercegovini se razbuktava najkrvaviji, dio tog sukoba na prostorima bivše Jugoslavije, velik broj žrtava, masovni, pogromi cijelih, rekao bih tako, naroda, migracije, jedna katastrofa. Što se dogodilo? Najprije kad je počeo rat u Hrvatskoj, u Sloveniji, pa je nastavljeno, istina znamo otprilike, taj rat u Sloveniji je bio jedan posebna vrsta rata, ne bih ga htio ni komentirati, govorit ćemo o ratu u Hrvatskoj. Kad je počeo rat u Hrvatskoj, on se širio i na Bosnu i Hercegovinu. Prvo što je iz Bosne i Hercegovine su od Banja Lučkog korpusa do drugih postrojbi, išli prema Hrvatskoj i Bosna i Hercegovina je bila, taj jedan prostor odakle su išle vojne akcije prema Hrvatskoj.
To prvo. Drugo, dobar dio stanovništva Bosne i Hercegovine na različite načine bio uključen u rat u Hrvatskoj. Znači, rezervisti srpske nacionalnosti su se odazivale, ulazile su u postrojbe koje su radile tu napad, agresiju na Hrvatsku. Dio Hrvata iz Bosne i Hercegovine se odazvao na poziv tadašnjeg vodstva Republike Hrvatske i znači uključio se u obrambene postrojbe. Tako da imate veliki broj ljudi iz BiH koji se uključuju u Hrvatsku vojsku, prije toga u Zbor narodne garde ili još prije toga u MUP, kao iz iseljeništva. Znate za naše ljude koji su dolazili iz Australije, iz Kanade, Sjedinjenih Država i tako dalje i uključivali se u postrojbe obrane Hrvatske. U to vrijeme politička vlast, znači vlast Bosne i Hercegovine, počevši od predsjedništva, znači pa vlade, je se ponašala poprilično rezervirano prema svemu tome, čak su govorili često da se taj rat njih ne tiče, da to nije njihov rat i tako dalje. To je ono što je stvaralo jednu psihozu, jednu posebnu situaciju i to što je bitno mijenjalo te odnose. Recimo, podsjetimo se malo onog događaja na pologu kod Širokog Brijega, između Širokog Brijega i Mostara, kad su zaustavljeni tenkovi, to je bilo 7. svibnja 1991. godine. Tada su zaustavljeni su tenkovi koji su krenuli prema Splitu. To je bio dan nakon onih demonstracija u Splitu i sjećate se one čuvene scene davljenja kao vojnika i tako dalje, koje kasnije prikazano da je on ubijen, on nije ubijen jedan drugi vojnik koji je bio na straži. Parole koje su bile dominantne na tom skupu su bile ne damo Kijevo ili oslobodite Kijevo. I to pokazuje tu solidarnost i taj odnos Hrvata u Bosni i Hercegovini prema Hrvatima, odnosno prema Hrvatskoj. Alija Izetbegović je tada došao na polog, došao je znači na te barikade i bio je pozdravljen ovacijama. Znači, skandiralo se tada Alija i on je tada rekao, ja izdati ne znam. Znači, ja sam došao ovdje među svoj narod i tako dalje, iako mu je tadašnji general Kadijević, zapovjednik te jugoslavenske vojske, govorio da ne ide, da to nije njegov narod. Znači, tu je taj odnos naroda, odnos republika, odnos saveznih institucija i tako dalje. To se može dobro pamtiti. Međutim, malo iza toga Izetbegović je rekao, ovo nije naš rat. Sad to se tumači na različite načine. Naravno, oni koji pokušavaju tu izjavu braniti, oni kažu, on je pozivao muslimane da ne idu, da se ne odazivaju na mobilizaciju, da se ne uključuju u te sukobe i tako dalje. Međutim, ako ste vi predsjednik jedne države, ako ste znači predsjedavajući ili predsjednik predsjedništva, ako se događa tragedija u Ravnome, znači početak listopada 1991. godine, znači nešto neposredno pred napad na Dubrovnik, ako tamo je uništeno 7 hrvatskih sela i ubija se te ljude. Na području, dakle, Bosne i Hercegovine. Tako je. Na uništa isto tako gore kod Grahova, onda vi ne možete reći da to nije vaš rat. To je vaš rat. I vi se morate vrlo jasno prema njemu odrediti i morate kazati kako su ti ljudi stradali, tko ih je napao, tko ih je poubijao, konačno spalio i tako dalje. To je bila jedna, po mom mišljenju, prekretnica, jedna vrlo tragična izjava, odnosno izjava koja je pokazala da to nije rat republika, nego rat naroda. Kasnije se taj rat rasplamsava, znači postojale su stalne tenzije, sukobi nižeg intenziteta i on se rasplamsava u travnju 1992. godine, neposredno pred međunarodno priznanje Bosne i Hercegovine i nakon priznanja. Onda imamo demonstracije u Sarajevu i onda vidite reakciju opet jednog dijela te političke elite, rekli bismo, mislim da su to bili oni koji su bili vezani tada za SDP BiH, koji čak upadaju u skupštinu sa Titovim slikama, jugoslavenskim zastavama i oni su protiv rata, ali su i protiv te vlasti. Oni delegitimiraju tu vlast. Oni rade nešto što bi mogli danas slobodno nazvati i državnim udarom. Tu se pokazuje da ta vlast ne funkcionira. Tada se u Hercegovini, u dijelu Bosne i Hercegovine, Hrvati, jasno je, znači ako ovo nije naš rat, odnosno nije vaš rat, naš je, jer mi smo napadnuti, naša sela su uništena i mi smo se morali organizirati, stvoren je HVO i mi smo se znači branili. Branili smo se i u tu obranu je uključen značajan broj i muslimana.